Svi mi volimo mirisati lijepo i svatko od nas s godinama je pronašao neki svoj omiljeni miris ili parfem. Ako mene pitate, ja osobno volim koristiti takozvane prirodne parfeme koji se izrađuju od prirodnih materijala. Za razliku od onih konvencionalnih koji vrlo često mogu sadržavati i sintetski dobivene mirise i naravno konzervanse koji čuvaju parfem od kvarenja. I upravo ti konzervansi mogu kod nekih ljudi izazivati neke alergijske reakcije ili iritaciju kože. Prema tome, ako ste i vi skloni tim prirodnim rješenjima, onda bi vas mogao zanimati i sljedeći recept. Prirodne parfeme možete pripremiti od različitih materijala. Međutim, najjednostavnije je u kućnim uvjetima napraviti ih od eteričnih ulja. S time da to mora biti prava, prirodna eterična ulja, ne neki sintetski mirisi. Bilo bi dobro da su organskog porijekla. Međutim, niti njih ne koristimo tako da ih nanesemo izravno na kožu, jer i na taj način možemo izazvati iritaciju. Dakle, eterična ulja uvijek se miješaju sa nekim baznim uljem. Tako da možemo pripremiti ili mirisne uljne mješavine ili možda napraviti nešto poput ovoga, to je takozvani kruti parfem, što je vrlo praktično jer se neće nigdje proliti i možete ga uvijek nositi sa sobom. Za posudicu čija je zapremina 30 ml, najprije ćete odmjeriti 25 ml nekog baznog ulja. Najbolje je koristiti ili bademovo ulje ili ulje jojobe, jer su to stabilna ulja neutralnog mirisa i zato su idealna za pripremu krutih parfema. Nakon toga slijedi i kreiranje mirisne mješavine, koja se u osnovi sastoji od tri note, gornje, srednje i donje. I svaka od njih lapi različitom brzinom. Za ovu moju mješavinu ja sam se odlučila za tri mirisa, za bergamot, dakle 10 kapi, za jasmin 30 kapi i za pačuli 20 kapi. Kako biste od te uljne mješavine dobili kruti parfem, morate najprije odmjeriti određenu količinu pčelinjeg voska koja će skrutnuti taj tekući dio. Za ovu količinu ulja odmjerit ćemo 20 grama pčelinjeg voska i onda naravno taj vosak treba otopiti na pari kako bi se mogao kasnije pomiješati sa tim uljnim dijelom. Nakon što se vosak rastopio, a to će trajati otprilike nekoliko minuta, dodat ćete u njega i pripremljenu uljnu mješavinu. I sve to skupa dobro povezati miješanjem. I nakon toga nemojte dugo čekati, već gotovu smjesu odmah prelite u pripremljenu posudicu. I onda to sve skupa ostavite negdje sa strane na pola sata da se ohladi i da se zapravo stvrdne. Na taj način dobili ste takozvani kruti parfem koji je vrlo praktičan za primjenu i koji naravno nosi vaš osobni potpis.